Ko je to? Nikola. Jednoga seljanina vrlo počne progoniti brat, kojemu je ime bilo Nikola. I ne samo što ga je svaki dan progonio bio i glađu morio, nego i svu očevinu proćordisao, dok ga najposlije nagna nevolja da odbjegne od brata go i bos, to jest bez nigdje ništa. I od toga časa ni jednoga čovjeka na ovome svijetu kojemu je bilo ime Nikola nije mogao na oči vidjeti ni ime čuti. Jednu večer kucne mu neko na vrata i on pošlje domaćicu, svoju ženu, da vidi ko je. A ona, kad vidi, javi da je siromah i da milostinju traži. On, kad čuje, reče joj, pušti ga unutra. Tek što siromah šćaše da po običaju pristupi, da mu ruku cijeliva, zapita ga seljanin. Kako ti je ime? Nikola, odgovori mu siromah. Nadvor iz kuće, dok jadni prosjak onako uplašen pobježe bez obzira govoreći, zašto, brate, ako Boga znaš? Kako zašto, odgovori seljanin, da li ne znaš da mi je s mojega brata Nikole i sveti Nikola omrznuo, a kamoli nijesi ti?